Nekada sam vjerovala da sam dobra osoba. Da trebam činiti više dobra da bih poništila loše. Da sam bolja od većine drugih ljudi. Da moji grijesi nisu tako veliki. Da nisam nikoga povrijedila svojim postupcima i da trebam zaslužiti Božju naklonost. Te da Bog ne gleda na moje sitne grijehe. Ili znate onu, sve se vraća, sve se plaća. Da, vjerovala sam. Nekad sam vjerovao da mi dobro ide, da sam dovoljno pametan za sve izazove. Da mogu voljeti svoje prijatelje i mrziti svoje neprijatelje, zar to ne rade svi? Da me moje dobro ponašanje može spasiti patnje, a čije drugo? Da dobivam ono što zaslužujemo, da mi nije potreban spasitelj, ja se sam spašavam. Vjerovala sam da mi nije potreban spasitelj i da su Bogu važni samo veliki grijesi. Bila sam sigurna da sve mogu u svojoj snazi i da se Bog ne brine za mene, te da je život ravnoteža lošeg i dobrog. Ali onda sam saznala istinu. Nekad sam vjerovao da sam dobra osoba, baš ono u redu. Ali onda sam saznao istinu. Saznao sam nešto sasvim drugo. I sad vjerujem u to drugo.